u grad na veliku smotru folklornog stvaralaštva. Veliko hvala ispekujemo drugom sinu Nencu, jednom mladom, obrazovanom i nadarenom insanu, koji u ovosti je dosta toga dobro radi za Mataraško Brdo i Bosnu i Hercegovinu. Dakle, oni će biti od podrške u Austriji i beskrajno smo zahvalni na tome, kao i kulturno-umjetničkom društvu Kulini Vlasnik iz Graca i predsjedniku Sakeku Ljubijakiću, koji će biti domaćin dakle naših članova predstavnika kulturno-umjetničkog društva Brdo. No da previše ne pričamo. Na početku, dakle, kao što rekao smo, ova velika grupa kulturno-umjetničkog društva Brdo predstavit će nam se sa koreografijom Sarajevske igre. Thank you.
molim vas da njega pozdravite i njegov tim se jednim velikim aplauzom. Također, dozvolite mi da vas pozdravim u ime gradonačelnika Slobodana Javora, koji iz sveg srca podržava ovo društvo i uopšte sve ono što radite na, kako vi kažete, volite reći na Brdu. Uvijek će tako jednog biti uz vas, podržavati manifestacije koje radite, a evo ovo večer popora i pjesme je dokaz da možemo zajedno da se družimo. Mir, toleranciju, hvala kulturno-umjetničkim društvima koji su ovdje došli. Lijepo je vidjeti da rade, da sarađuju i da se bave očuvanjem naše tradicije, zajedničke tradicije našeg grada, da se predstavljamo širom Bosne i Hercegovine, Europe, ali i svijeta. Nastavite to da radite, da činite, a grad će uvijek biti uz vas. Hvala vam još jednom što ste ovdje došli u velikom broju i da podržite, kulturno-umjetničko društvo i živi zdravi bili i lijepo rodu. Jedan aplauz za njega.